Dobar vam dan. U vijestima Libertas televizije danas među ostalim donosimo. Gradonačelnik otkrio hoće li sankcionirati protupravne korisnike gradskih stanova. Započeo mjesec borbe protiv ovisnosti. Predstavljena knjiga dugogodišnjeg ravnatelja Doma zdravlja, doktora Stjepa Raguža. Nezakonitim stanarima u gradskim stanovima poslani su raskidi ugovora. Više vam o ovoj temi donosimo u temi dana pred kraj vijesti, ali kao i obično na samom početku nekoliko crtica. Sankcionirati ih je trebala bivša gradska uprava koja to nije napravila. Nije napravila reviziju 8 godina stanova, tada se promijenilo imovinsko pravno stanje tih ljudi, tako da nisu ljudi krivi zato što ih nitko nije upozorio da to više pravo nemaju i da tu ne trebaju više živjeti. Započeo je mjesec borbe protiv ovisnosti koji se obilježava svake godine u razdoblju od 15. studenog do 15. prosinca, a s ciljem senzibilizacije javnosti za borbu protiv ovisnosti. Mjesec borbe protiv ovisnosti u Republici Hrvatskoj obilježava se svake godine u razdoblju između 15. studenog i 15. prosinca. Cilj je upoznati javnost s problemom zlouporabe svih sredstava ovisnosti te promicati zdrav način života. Ovisnost je bitan problem. Činjenica je da ovisničko ponašanje je u porastu. Dakle, obično prva asocijacija na ovisnost je ovisnost opijatima. Na sreću, ovisnost opijatima pada konstantno u našoj županiji tijekom zadnjih godina. Nažalost, u porastu je ovisnost o THC-u i o psihostimulansima, speed, ekstazi, dakle slične stvari. Zlouporaba alkohola i droga jedan je od vodećih zdravstvenih problema današnjice, no bitno je napomenuti da postoji druge vrste ovisnosti. U zadnje vrijeme zapravo počinjemo u našem gradu se baviti i ovisnosti o kockanju, odnosno patološkim kockanjem. Isto tako, evo, krećemo, još uvijek zapravo nemamo dovoljan broj da bismo formirali grupe, jer pravi način liječenja je zapravo grupna terapija i socioterapija, ali planiramo, evo, ako se jave, krenuti sa ovisnostima o internetu. Kada je riječ o ovoj vrsti problema, važno je znati kada običan užitak postaje ovisnost. Dakle, javlja se žudnja za tim sredstvom i postizanjem zadovoljstva na taj način. Žudnja koju osoba ne može više kontrolirati. Javlja se tolerancija, znači potrebno je uzeti sve veću količinu te tvari, ili ako je o kockanju riječ, potrebno je sve veći ulog imati da bi se postigao isti stupanj zadovoljstva koji se postizao prije. Ako iz bilo kojeg razloga osoba ne može uzeti to sredstvo, javljaju se znaci apstinencijske krize u smislu nesanice, nemira, tjeskobe. Isto tako, zanemaruju se svi ostali oblici zadovoljstva u životu i to sredstvo ovisnosti ili taj obrazac ponašanja, recimo kao što je patološko kockanje ili ovisnost u internetu, apsolutno dominira životom osobe. U Dubrovniku već postoji mjesto na kojem ovisnici o pušenju mogu potražiti pomoć pri odvikavanju. Mi smo, evo, pokušali krenuti sa školom nepušenja, pa se nije javio dovoljan broj kandidata. I evo, ovim putem opet pozivam, ako ima neko ko je stvarno svjestan da mu je ozbiljan problem ovisnost o cigaretama i da mu šteti zdravlju i razmišlja da bi želio prestati sa tim, nek se javi na naš broj 341-082 i zapiše se za školu nepušenja. U moderno doba sve više ljudi na različite načine pokušava pobjeći od stvarnosti. Važno je biti dovoljno educiran kako se jedan običan užitak ne bi pretvorio u godine odvikavanja. Iz Crvenog križa obavještavaju građane kako će podjela rabljene obuće i odjeće održati se i sutra u vremenu od 9 do 12 sati u prostorijama Dubrovačkog Crvenog križa na adresi Obala Pape Ivana Pavla II, broj 61. Kao što svake godine radimo, tako i ove godine imamo akciju podjelu rabljene odjeće i obuće za sve naše sugrađane koji imaju potrebu. Zatim, odjeću smo prikupljali tijekom naše sabirne akcije tradicionalne, dakle 45. po redu, pod motom ne dvoji za drugoga izdvoji, tako da je dosta naših sugrađana donijelo odjeće i ovim putem pozivamo sve zainteresirane i sve one koji su u potrebi da dođu ovdje u ovaj naš prostor u Gružu.
Knjiga pod nazivom Dom zdravlja, okružni ured Dubrovnik, dugogodišnjeg ravnatelja Doma zdravlja doktora Stjepa Raguža, predstavljena je sinoć u hotelu Valamar Lacroma. Knjiga velikim dijelom obuhvaća povijesni pregled dubrovačkog zdravstva. Obuhvaća i one povijesne dijelove, odnosno aktualnu situaciju danas u organizaciji zdravstva, znači danas od, ajde recimo, što je interesantno posle Drugog svjetskog rata do danas, što ljude vjerojatno nešto više interesira. Raguž je bio ravnatelj Doma zdravlja Dubrovnik od 1975. do 2009. Otkrio nam je kakav je bio proces pisanja knjige. Dugotrajan kakvi, jer treba tražiti po arhivima, listati podatke, jer inače, tako da, da ne znam točno, ali sigurno je neka godina dana prošla. Također, otkrio nam je i koji je za njega najupečatljiviji dio knjige. Mi smo već pisali zdravstvo u Domovinskom ratu i sigurno da je, da je to jedna ovakva činjenica koja najviše dojmi i jako je to tragičan dio povijesti, ali smo ponosni što mislimo da je zdravstvo to vrlo dobro odradilo. Promocija knjige izazvala je veliko zanimanje građana. Sudjelovale su brojne osobe iz dubrovačkog javnog života, a ovu knjigu možemo nazvati uvertirom za proslavu 80 godina postojanja Dubrovačkog doma zdravlja, koja će se obilježiti iduće godine. Ovogodišnji program obilježavanja mjeseca Hrvatske knjige Dubrovačke knjižnice obilježile su predavanjem Slavice Stojan pod nazivom Držić privatno u čitaonici Narodne knjižnice grad. Privatni život Marina Držića, unatoč svim dosadašnjim istraživanjima, još uvijek je pun nepoznanica. U ovom predavanju naglasak je bio na, kako sama predavačica ističe, prostoru Držićeve zbilje u arhivskim dokumentima. Arhivski dokumenti vezani uz njegov život, oni koji su već odavno poznati, koje historiografija zna, i oni koji su recimo nedavno otkriveni, i ja sam u posljednje vrijeme nekoliko dokumenata. Nije to ništa spektakularno, ali svakako u nizu svih tih dokumenata oni daju nekakvu ipak cjelinu, ne samo o Držiću, nego i o njegovoj obitelji, a znamo da ljudski život ne počinje samo njegovim rođenjem, nego počinje zapravo nekom introspekcijom u njegovu obitelj i njegove korijene. I tako na taj način sam koncipirala ovo predavanje večeras. Držić je bio poznat po svojoj prevrtljivosti, a u proučavanjem spomenutih dokumenata predavačica je otkrila kako je Držić ipak imao dvije stabilnosti. Jedna od njih bila je njegov svećenički život. I isto tako ono što je stabilno i dosljedno, to je njegova odanost obitelji. Jer sve nevolje u koje je upadao zapravo su inicirane statusom, odnosno tim nesretnim bankrotom njegove obitelji koja cijeli život pogađa i njega. Sve drugo što se događalo, sve te stvari koje su se usput događale su bile uvjetovane nemirima njegovim, sretnim ili nesretnim okolnostima, neprilikama i prilikama koje su ga pogađale. Predavanje je privuklo pažnju velikog broja građana koji su željeli upoznati neku drugu, dosad nepoznatu stranu Marina Držića. Stigli smo i do teme dana. Nezakonitim stanarima u gradskim stanovima poslani su raskidi ugovora, a početkom 2018. godine u stanove će useliti oni koji zadovoljavaju uvjete. Saznali smo hoće li dosadašnji stanari koji su godinama nezakonito živjeli u gradskim stanovima biti i sankcionirani. Više u temi dana. Nakon što je gradska uprava napravila reviziju gradske imovine, došli su do zapanjujućih podataka. Od 56 stanova u vlasništvu grada, uvjete temeljem odluke o najmu stanova ne ispunjavaju čak 34 korisnika. Nužno potrebna je prethodna dokumentacija, prvo raskid ugovora o stanu koji je svima tima ljudima već poslan, a nakon toga naravno ide dalje i sve sudski ukoliko se ljudi ne isele. Postoje dio stanova za koje imamo spoznaje da se uopće ne koriste.
od ljudi koji su ih imali pravo koristiti, tako da vjerujem da će proces jedan dijela stana ići brže, a drugi malo sporije. Zakonski treba sve riješiti kako ne bi bilo problema. Bivša vlast popis stanara u gradskim stanovima godinama je skrivala, a revizija se nije napravila 8 godina. O svemu se oglasio i bivši gradonačelnik Andro Vlahušić. Znači, mi smo napravili reviziju, napravili dva pravilnika o korištenju gradskih stanova, napravili kome se mogu prodavati stanovi vlasništva grada, jer ljudi koji žive u stanovima zašto ih ne bi mogli kupiti po zakonskim uvjetima, jer ko će ih izbaciti na cestu. Ali upravo gospodin Franković, gospodin Kristić i ljudi iz DDS-a nisu htjeli to staviti nikada na gradsko vijeće. A sada se prave pametni, naknadne pameti kao što rade cijelo vrijeme ovih dana, jer jednostavno to je bilo već napravljeno, već postojeće, nikakva nova priča nije napravljena, samo je pitanje što će biti sada na kraju sa ljudima koji u tim stanovima žive, bez obzira što nemaju zakonsko pravo, oni su stanari u tim stanovima i njima treba naći neko pravično i pošteno rješenje. Unatoč riječima bivšeg gradonačelnika, čini se kako su u stanovima ipak živjeli i oni koji su imali nekretninu viška, kao i oni koji su imali plaće kakvih se ne bi posramili niti menadžeri. Stoga je nova vlast poslala raskide ugovora nezakonitim stanarima. Istovremeno smo raspisali i natječaj za sve one potrebite da se javu na navedeni natječaj kako bi mogli dodijeliti stan, naravno kako se koji bude oslobađao, ali da ne gubimo vrijeme, raspisali smo jedno i drugo, tako da mislim da će sve biti riješeno kroz par mjeseci. Osim što su protupravno živjeli u gradskim stanovima, zanimalo nas je i hoće li stanari biti sankcionirani. Sankcionirati ih je trebala bivša gradska uprava koja to nije napravila. Nije napravila reviziju 8 godina stanova, tada se promijenilo imovinsko-pravno stanje tih ljudi, tako da nisu ljudi krivi zato što ih nitko nije upozorio da to više pravo nemaju i da tu ne trebaju više živjeti. Zašto to nije napravljeno, ne znam, samo možemo nagađati. Nažalost, meni je pripala nezahvalna uloga da uvodim između ostalog reda i u taj dio posla. Mi smo ga uveli, razjasnili smo koga nešto pripada, koga ne pripada. Novi stanari u gradske stanove trebali bi useliti početkom nove godine, a za razliku od prošle, nova vlast obećaje redovite kontrole gradske imovine. Sve potrebne najave i zbivanja u gradu i županiji donosimo vam u rubrici Libertas Info. Zbog radova u trafostanici Martinovići sutra od 8.30 do 17.30 bez struje će biti Martinovići, Grbavac i Makoše. Također sutra zbog radova u trafostanici Komolac selo od 8.30 do 17.30 bez struje će biti Čajkovica, Komolac uz magistralu i Tenturija. Večeras u Saloči od Zrcala održat će se drugi po redu glazbeni sat uz mlade dubrovačke kantautore s početkom u 19.00. Povodom 160. godišnjice rođenja slikara Mata Celestina Medovića, profesor Antun Karaman održat će predavanje u galeriji Dulčić Masle Pulitika večeras u 19.00. Sutra od 17 do 20 sati ispred palače Sponza obilježit će se Međunarodni dan svjesnosti o prijevremenom rođenju, to jest djeci Palčićima. Udruga Klub roditelja Nedonošćadi Palčići Dubrovnik tom prilikom poziva da svojim prisustvom date potporu u podizanju svijesti o tom problemu s kojim se bori sve više obitelji u Hrvatskoj i svijetu. Iz Gradskog društva Crvenog križa obavještavaju da će podjela rabljene odjeće i obuće biti sutra od 9 do 12 sati u prostorijama Dubrovačkog Crvenog križa. Dežurna ljekarna za ovaj tjedan je ljekarna u Gružu. Stigli smo i do vremenske prognoze. Vrijeme je danas bilo promjenjivo. Najviša temperatura zraka iznosila je 18 stupnjeva. Sutra nešto malo povoljnija vremenska slika, pretežno ili djelomice sunčano. Puhat će umjerena bura, najniža jutarnja temperatura od 7 do 12, a najviša dnevna između 12 i 18 stupnjeva. Temperature zraka izmjerene danas. Župa Dubrovačka je bila na 18, Lapadimo Košica te Gružna 16, Čilipi, Gruda i Gorica na 15 stupnjeva. Temperature kroz županiju. Korčula, Vela Luka, Vid, Lastovo pa čak i Mljet su bili na 16 stupnjeva, dok je u Pločama i Metkoviću bilo 15. Biometeorološke prilike će biti nepovoljne. Kod meteoropada se može javiti slabije raspoloženje, umor i manjak energije. Temperatura mora je 17 stupnjeva.
Ako niste znali, 2020. godine izgradit će se prvi plutajući grad na svijetu. O čemu je riječ, doznajemo u rubrici hashtag Libertas TV. Do 2020. godine izgradit će se prvi plutajući grad na svijetu, a koji će biti smješten blizu obale Tahitija. U idućih 30 godina planira se izgraditi još 1000 ovakvih projekata, a ono što je zanimljivo jest da će svaki imati svoj poseban način vladavine. Čak 300 ljudi uselit će u prvi plutajući grad 2020. godine, a zamisao je da ljudi sami upravljaju svojim gradom koji će imati 11 platformi za stanovanje, urede i restorane za one koji će useliti za stalno. Grad će se nalaziti skoro 5000 milja udaljen od Australije blizu obale Tahitija, a projekt će koštati oko 60 milijuna dolara. Do 2050. godine plan je izgraditi još 1000 ovakvih gradova. Stigli smo do kraja još jednih vijesti Libertas televizije. Ukoliko ste nešto propustili, pročitati ili pogledati, svakako tu su vam naši servisi na adresi liberoportal.hr i livestream na adresi libertas.tv. Ono što vam slijedi nakon vijesti jest malo glazbe, a u 18 sati novo izdanje emisije Inbox. Hvala vam na pozornosti, ostanite dalje uz nas i doviđenja.